Drugi ciklus Bijenala savremene umjetnosti DOR Underground bit će svečano otvoren 26. aprila u atomskom skloništu u Konjicu i ovog puta predstavit će se umjetnici iz cijelog svijeta. Želja im je da, barem na kratko, ratni objekat pretvore u simbol ljepote i umjetnosti. Drugo Bijenale savremene umjetnosti okupit će 35 umjetnika iz 19 zemalja. Selektori su se i ovoga puta vodili idejom sjećanja i prošlosti, te je koncept ovogodišnje izložbe vremenska kapsula. Svaki put kad se sjećamo nečega iz prošlosti, mi zapravo to oživljavamo i prenosimo u sadašnjost. To je taj koncept putovanja kroz vrijeme, a to je ujedno i vrlo zanimljivo i inspirativno umjetnicima. Bijenale je prilika da posjetioci upoznaju nove tokove u savremenoj umjetnosti, ali ujedno i da vide jedan od najzanimljivijih ratnih objekata na ovim prostorima. A svi oni koji će doći zbog suvremene umjetnosti će vidjeti jedan dio prošlosti ovog prostora koji naravno na vrlo dramatičan način govori ne samo o našoj stvarnosti tadašnjosti, nego i naravno o stvarnosti cijele civilizacije. Partneri Bijenala su Hrvatska i Turska, te će tokom godine projekat biti prezentiran u Zagrebu i Istanbulu, kao i na 55. Bijenalu mladih u Veneciji.